Pozivam gospođicu Antoniju Uskok, predsjednicu Gradske glazbe, da se obrati i doruči prigodne poklone našim gostima. Evo, dobro večer svima, u ime Hrvatske gradske glazbe Vis. Koristim prigodu da vam se zahvalim što ste se odazvali u ovako velikom broju i što ste zapravo svojim dolaskom uveličali ovaj naš svečani koncert kojega održavamo povodom 150. obljetnice Viškoga boja. Kao što i sami znate, grad Vis, točnije i otok Vis, 150. godišnjicu Viškoga boja zapravo slavi čitavu godinu. Različite udruge i ustanove grada su se uključile u proslavu Viškoga boja, od dječjeg vrtića preko osnovne i srednje škole. Dakle, svi su dali na svoj način obol ovoj velikoj obljetnici. Hrvatska gradska glazba Vis na poseban način obilježava 150. obljetnicu Viškoga boja, jer kao što i sami znate, mi smo jedna vrlo, vrlo stara udruga sa dugom tradicijom. Dakle, postojimo od 1848. godine, dakle, ove godine nam je 168. obljetnica postojanja, pa bi mogli reći da je naša udruga na neki način jedini i živući svjedok ove velike i veoma važne pomorske bitke. Evo, ja bih sad iskoristila također priliku da se zahvalim našim
opernim pjevačima koji su se odazvali, koji su zaista uveličali ovaj svečani koncert. I evo, u ime Hrvatske gradske glazbe Visu uručit ću im prigodne pohvale. Koje se uvijek odazove i uvijek nam je tu da uveliča naše koncerte. I također Veroniki koja zapravo ide u naše društvo pa se ne treba posebno zahvaljati. Hvala vam.